šta je uvijek cilj manipulacije? Znači, zašto? Znači, mi kad razmišljamo baš o manipulaciji kao tako nekoj pojavnosti, jel, u životu, u odnosima, zašto neko zapravo ide manipulirati? Šta manipulatori zapravo postignu manipulacijom uvijek, znači kao neki nadpojam? Manipulacija osigura bijeg od odgovornosti. Znači, neovisno o manifestaciji, neovisno o poziciji, neovisno o metodi manipulacije, manipulacija uvijek vodi u bijeg od odgovornosti, u neko prebacivanje, jel, odgovornosti. Kada neko uspješno manipulira, ta osoba zapravo tom manipulacijom sebi osigura imunitet. Netko ponese njihov teret. Osoba koja je izmanipulirana, znači, ponese njihov teret. Kako mi znamo da se radi o manipulaciji? I tu mi dolazimo baš do sive zone i vrlo skliskog terena. Baš sam jučer bila u jednom razgovoru i osoba mi kaže, znači, za tako nekog klaster biovca, znači to je neka klasika kod mene, i kaže, ali on vrijedi za velikog dobrotvora i osobu koja je učinila puno dobroga brojnim drugim ljudima. Zašto je tu problem? Zašto ovo nekako uvodim u ovaj razgovor? Zato što ljudi koji su manipulatori zapravo uopće nisu, ne da uopće nisu, nego mi ne možemo izrijekom reći da su oni prljavi. U velikoj većini situacija jesu, ali ne isključivo. Oni nisu prljavi koliko su oni nečisti. I ja danas razmišljam, zapravo, i to je ono što nas uvijek u pravilu zbuni. Znači, oni možda nisu onaj direktni opozit, ali su oni uvijek negacija. I zato je manipulacija uvijek nekako u sivoj zoni. Znači, mi znamo, znate onaj osjećaj kada je nešto prljavo, kada se vi osjetite prljavo i točno znate da nešto nije dobro. To su osjećaji koji jako često znaju izostati u ovim situacijama i to je ono što nas u pravilu uvijek zbuni. Međutim, kako onda prepoznati? Znači, ako nemamo tako jasan osjećaj, znači prljavosti, manipulacije, kako prepoznati? E pa upravo po tome, znači, izostao je osjećaj prljavosti, ali je izostao i osjećaj da je nešto čisto. Jer šta sam dalje u razmišljanju zapravo do kog sam zaključka došla? Mi nikad, znači, sigurno imate u životu jako puno dobrih odnosa sa ljudima. Sa ljudima koji su ispravni, koji su skroz u redu i tako dalje, jel? S tim ljudima vi nikad nemate te neke primisli, radili se tu o, znači, nekim mutnim poslovima, da li je to ovako ili je to onako. Znači, s njima je baš izravno, linearno, čisto. I uopće nema mjesta za takve misli. Vješti manipulatori nikad nisu jasno i nedvojbeno prljavi. Oni su uvijek nečisti. I to je upravo ono što nas zapravo zbunjuje kada mi govorimo, znači, o manipulaciji. Znači, i upravo zbog ove, u odsustvu boljeg izraza, upravo zbog ove sive zone, njima toliko dugo polazi za rukom upravo ta, znači, nečasna, vidite, i ovo je nečasno, nečasna i nečista rabota. Zato što uvijek ima dovoljno prostora za, jel, branit tezu. I oni se uvijek nekako uspijevaju izvući. Šta je ono po čemu mi možemo prepoznati da se radi o manipulaciji?
upravo taj moment da ljudi izbjegnu odgovornost. Mi ako govorimo recimo o gaslightingu, šta je učinak tog sluđivanja? U nama se rodi strašna sumnja. Međutim, šta je posljedica toga? Mi zapravo oslabimo, mi značajno oslabimo i nama fokus se skrene sa bitnih stvari. Onog trenutka kada smo mi slabiji, ta osoba koja nas manipulira je jača i može činiti šta hoće. U konačnici prebacit će opet neku odgovornost. Znači, tu mi uvijek govorimo o nekom vidu premoći, nekom vidu uspostavljanja kontrole. Međutim, u konačnici je uvijek prebacivanje odgovornosti. Klasterbijevci su zapravo lijeni ljudi. Oni sve žele prebaciti na druge. Oni se ne žele ničim baviti. Oni smatraju da su svi na neki način njihovi podanici. Međutim, šta to znači? To u biti znači da su oni lijeni. Jer oni ne žele ništa činiti. Zato oni i manipuliraju. Jer pazite, osoba koja nije lijena, ta osoba nema potrebu manipulirati. Zašto bi? Jer osoba koja nije lijena radi i radi na sebi i nema potrebu nekim zaobilaznim i zapravo neispravnim načinima dolazi, nema potrebu neispravnim načinima dolaziti do svojih ciljeva. Jer i zna i vidi i sposobna je doći sama do tih ciljeva. I opet mi, znači, opet smo mi implicitno došli do u biti te odgovornosti. I ta odgovornost se jednostavno provlači kao zajednički nazivnik, kao motiv. Mi kad govorimo recimo manipulacija, triangulacija, šta je učinak triangulacije? Znači, triangulacija je ono što se isto kaže ono zavadi pa vladaj. Ali triangulacija vama samo skrene fokus, uzme vam fokus i vi umjesto da ste fokusirani na nešto bitno, znači to je u biti oblik spina, vi se fokusirate konkretno na tu triangulaciju i ona u vama stvara strah. Sve to vas oslabljuje. A što smo mi slabiji, moć manipulatora biva, jel, veća. Znači sve su ovo manifestacije te manipulacije koje ti ljudi čine.